Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus govoraše mnoštvu. Kraljestvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi plod. Najprije stabljiku, onda klas i napokon puno zrnja na klasu. A čim plod dopusti, brže se on lača srpa jer eto žetve. I govoraše, kako da prispodobimo kraljestvo nebesko ili u koji da ga prispodobi iznesemo? Kao kad se gorušićino zrno posije u zemlju. Manje od svega sjemenja na zemlji, jednoć posijano, naraste i postane veće od svega povrća, pa potjera velike grane, te se pod sjenom njegovom gnjezde ptice nebeske. Mnogim takim prispodobama navješćivaše im riječ, kako već mogah uslušati. Bez prispodobe im ne govoraše, a nasobom i svojim učenicima sve razjašnjavao. Dragi brati i draga sestro, možda najpoznatija slika Božje riječi je upravo iz današnjeg Evanđelja, kada Isus govori da je Božja riječ zrno koje raste, koje sazrijeva do konačnog ploda. Odnosno, evo, treba nam neko vrijeme da mi iz onoga što smo čuli, da to u konačnici provedemo u svakodnevnicu i život. Također, poznata slika Božje riječi, također da je Božja riječ i mač. Mač koji odjeljuje stvarnost. Mač koji radi granice. Mač koji nam pokazuje što je od Boga, što nije od Boga. Ali današnje evanđelje također nam želi naglasiti i aspekt vjere. Evo da za mene i za tebe nužno je vjerovati. Nužno je imati pouzdanja u Božju riječ. Nužno je imati pouzdanja u Boga. I to ne zato što, evo, Bog samo želi da na neki način ga slavimo, proslavljamo i da mu se klanjamo, što je također važno u našoj vjeri, nego zato da moj i tvoj život i u našim malim sredinama bude plodonosan Božjim plodovima. Bude lijep, bude onaj koji zaista će biti u konačnici Božji. Pa zato neka nas ne ohrabre možda neke naše male sredine, možda udaljenost od nekakvih velikih centara, od nekakvih velikih mogućnosti, jer upravo u našim običnim svakodnevnicama, u našim običnim sredinama, tamo želi Bog zasjeti Božju riječ.